Dobar dan i dobrodošli u Ergo Baby školu nošenja. Danas ću vam pokazati nosiljku Adapt. Adapt je divna ergonomska strukturirana nosiljka koja se može koristiti u 3 položaja. Dakle, može se koristiti tako da dijete nosite prema sebi na trbuhu, prema sebi na boku ili prema sebi na leđima. Zove se Adapt zato što je jako prilagodljiva. Dakle, Adapt se može namještati po širini i visini panela i zato se može koristiti za dijete skroz od rođenja do 20 kg. Kada ga želimo namjestiti za nošenje novorođenčeta, prvo ćemo skupiti dole panel, dakle otkopčat ćemo ove čičke i namjestiti ih na najmanju veličinu. Tako ćemo smanjiti ovo sjedište za malenu bebu. Također možemo nosiljku namještati i izvana po širini. Dakle, Adapt se može proširiti ili se za malu bebu može skupiti. Tako da ga zategnete i zatim ukopčate ovu kopčicu. Što se tiče visine panela, za novorođenče, dakle za otprilike dijete do 3 tjedna, ćemo ovaj jastučić presavinuti i zakopčati iznutra. Dakle, okrenuti ćemo ga prema unutra i zatim zakopčati ga. Idemo sad staviti nosiljku i zatim bebu. Nosiljku postavljamo na svoj struk, s obzirom na to da ćemo nositi malu bebu, trebamo je dići nešto više na struku. Uvijek kad kopčamo nosiljku, kopčamo kroz sigurnosnu gumicu, zatim napravimo klik i provučemo ostatak. Ovu lumbalnu potporu trebamo staviti na sredinu leđa i zatim zatežemo nosiljku. Kad smo stavili nosiljku na sebe, spremni smo za bebu. Novorođenče dižemo na svoje rame i zatim ga spuštamo u nosiljku. Ono što je jako važno je da ne postavimo bebu na pojas nosiljke, nego tu unutar panela. Dakle, trebamo dijete staviti ovdje unutar nosiljke, a ne da sjedi na pojasu. Dignemo panel i nakon toga jedina stvar koju trebamo napraviti je kliknuti ovu kopču. Sad smo zakopčali nosiljku i trebamo je još samo malo zategnuti i namjestiti bebu. Kad zatežemo, pazimo da na ramenice zatežemo od djeteta prema svome ramenu i zatim ispod svog ramena. Kako bismo sigurni da beba ima udoban položaj i da joj je guza smještena duboko u panel nosiljke, ovdje provjerimo kako su joj namještena koljena, provjerimo da su noge raširene u obliku slova M i da je kralježnica lijepo zavijena u oblik slova C. Provjerimo još visinu, da nam beba bude dovoljno blizu da je možemo poljubiti, otprilike u razini naših ključnih kosti. Kad smo to sve napravili, spremni smo za šetnju.